Ja sam veliki pobornik, zagovaratelj i tamo smo imali studijski program na integrativnoj medicini. Integrativna medicina, što bi to bilo? Kad će svaki vid medicine dati svoj obol da se pokuša nekom pacijentu pomoći. Znači, službena medicina je prvi korak. Prvo ćete otići doktoru, to je najlogičnije da odete kad ima neki zdravstveni problem. Ali onda ne bi trebalo da se zatvori krug i da kaže, e, ništa, to je to, a ovo drugo su šarlatani, nije to istina. Znači, itekako u Bugarskoj, ako neko ima nekakvih problema sa strahovima, onda oni tamo izliju vosak, doktor je pozvan da dođe, da mu se preda znanje kako se to napravi i uistinu naprave to nešto, sali u vosak i nema strahova. A ko to može napraviti? Službena medicina, pa nema lijek za to. Znači, treba probat, dati šansu da čovjek sa uzdignute glave može ići i kod doktora, i kod bioterapeuta, i kod homeopata, i kod ajurvedskog liječnika, bilo gdje, da ne mora obarat glave. Znate što se desi kad liječnici kažu pacijentu, ide kod mene, kod njeg se liječi i ima rak, metastaze, tri metastaze recimo, i kaže službena medicina je operirala, što može, više ti lijeka nema, umrijećeš u roku od 90 dana. Taj čovjek dođe kod mene, mi radimo bioenergoterapiju, čovjek potpuno ozdravi, nema ni jedne metastaze. Ode kod doktora, ponovo, pregleda ga, nema ni jedan, nema ništa. A doktori kažu, a gluposti pričaš. Ma kakve gluposti? Ako je neko ozdravio, ako ja nemam znanje o službenoj medicini, ja se tim ne bavim, ali to da. Ja iz srca i iz duše dođe mi čovjek, imam visok krvni tlak, pitam, piješ lijekove? Ne pijem. Zašto ne piješ? Ne volim doktore, ne. Ma kako ne voliš? Neću te liječi dok ne odeš kod doktora, ti dadne tabletu za skidanje tlaka, kad ti dođi kod mene, ja ću ti riješiti kamen u bubregu ili već radit ću na tom da te izliječim, da se izliječi, ali neću da doživiš infarkt miokarda ili insult zato što imaš visok tlak i stojiš tu, a ne želiš otići kod doktora. Kod doktora treba da se otići. Treba da se sve što može službena medicina pomoći, to treba koristiti. Ali ne treba negirati za druge vidove liječenja koje može neko drugi napraviti. Daj nek se proba. Što je zanimljivo s bioenergoterapijom? Mi ne dajemo nikome ništa. Niti lijek, niti tekućinu, ništa. Ama ništa. Možemo ga liječiti i da ga ne dodirujemo. Znači, to je psihička forma, samo kad složiš ruke na njega, ne treba ni to.